Evo tu će bude jedan kraći video, ovdje imam jedan džip i njemu ne radi jedan cilindar kako treba i ovdje ću provjerim ovaj benzinac, naravno provjerit ću ove injektore, svjećice i to sam već provjerio. Jer vidi se ovdje ovaj cilindar, broj 1 injektor ne radi, dok ovaj radi. Ovo je poseban alat koji može da pokupi vibracije sa injektora, da vidim da li on radi ili ne radi. Evo se ovaj prvi, ne, a onaj drugi da radi. Sad ću ga iskopčam, pa ću provjerim da vidim da li dobija dobar napon struju iz zemljenja sa kompjutera. Evo vidi se tu na ovoj lampici da svijetli, da radi. Ova vozila su prilično problematična, znači injektor je dole na dnu, promijenit ćemo ga. Dosta se kvari, ovo mi se nikako ne sviđa kako su alternator stavili naopako, tako se radi, pogotovo kad motor radi može da te malo zakači. I, što sam rekao ranije, vrlo problematična vozila. I sa motorom i sa svim ostalim stvarima i sa vješanjem i sa svim. Ovdje imam drugo vozilo, ovo je Toyota 2012 i one nisu više kao što su nekad bile. Ovo mi je već treći slučaj da sam ovo našao, da diftung glave, zaptivka, pusti i onda ulazi antifriz, ulazi u cilindar. Evo vidi se tu sa kamerom, ali toliko malo ide da moram preko noći ovako da ostavim pod pritiskom. Evo vidi se tu kako tačno izgleda iz diftunga glave, izlazi antifriz i ide gore u cilindar, završava na vrhu klipa. Promijenit ću kameru, ovu odozgo, i vidi se kako na vrhu klipa ima antifriza. I tako vremenom će da izgubi antifriz i da ostane, da uđe zrak u sistem i onda se pregrije i onda napravi još veći problem. 170.000 milja, znači prije to bilo 170.000 milja, Toyota je bilo kod novo auto. Ali vremena se mijenjaju.